zemlji. Ali koliko god smo pokušavali ljudima osvijetliti put, oni su uvijek birali onaj pogrešan. Svi znakovi koje smo postavljali nisu ništa značili pred njihovim egom. Poslušajte o čemu čovjek govori. Surova stvarnost na mene čeka. Šetamo ko zombi, maska i ja. A oko mene prolaze ljudi, pogleda prazno. U kakvu budućnost nosi nas grob. Utopljenici sve odreda. Samo ljutnja i mržnja uokolo sjeva. U životnom ringu udarci pljušte, tu samo roboti čvrsti opstati mogu. Zar zato nas je stvorio Bog? Emocije moje rasplinule se neku. Toplina i blagost strani su srce moje. Reci mi, dijete, ti koji jedino živiš, gdje je nestao osmijeh moj? Što učini samo sebi? Ne daj da to učini u tebi. A sunce i dalje istano sja. Plavo more sa nebom se spaja. Ptice pjevaju svoj veseli boj. Samo je srce moje tuđe. Jer ja izgubim osmijeh svoj. Zašto si odabrao patnju? Zašto stvaraš i sebi i drugima bol? Zašto si se zatvorio okove požude i bezosjećajnosti? Ko ti je ukrao ljepotu i ljubav? Ko je ugasio istinu tvojim očima? Ti ne vidiš ruku koju ti pružamo. Ti ne znaš koliko patimo dok te gledamo. Hoće li gospodar dati čovjeku posljednju šansu?